Bio čovjek po imenu Jakov. Bijaše siromašan, ali bezbrižan i sretan, premda ni sam nije znao zbog čega. Slobodan kao ptica, nepopravljiv sanjar. Činilo mu se da je svijet siv, grub, pust, bezdušan i to ga je jako žalostilo. Pitao se, što bih ja mogao učiniti da svijet bude bolji? Da u ova tužna bića koja se ne obaziru na svoje bližnje unesem dobrote i ljubavi, da im pokažem put do sreće. Razmišljao je o tome hodajući gradskim ulicama. Pozdravljao je svakoga, ali mu nitko nikad nije odzdravio. Jednoga jutra, dok je prolazio nekim pustim trgom, pade mu na pamet jedna ideja. A da im počnem pričati priče? Zapitao se. Popeo se na klupu i počeo glasno govoriti. Stariji svijet je bio iznenađen, a djeca bi se načas zaustavila, poslušala, pa nastavila svojim putem. Jakov je znao da se svijet ne može promijeniti u jednom danu i nije odustao. Došao je drugog dana na isto mjesto i u vjetar govorio najljepše riječi koje je u srcu nosio. Ponetko od malobrojnih koji bi se zaustavili, uputio bi mu podrugljiv osmijeh. Bilo je i onih koji su mislili da je lud, no on je pripovijedao s jednakim oduševljenjem. Mislio je, riječi koje sijem jednom će niknuti, probudit će duše, stoga moram pričati i pričati. Dolazio je uporno svakoga dana na trg i ljudima s ljubavlju pripovijedao najljepše priče. Slušatelja je bivalo sve manje, a na kraju je pričao samo sjenkama ljudi koji su žurili mimo njega. Ipak nije odustajao. Otkrio je da ne zna i ne želi ništa drugo doli pričati svoje krasne priče, pa i onda kada one nikoga ne zanimaju. Pričao je zatvorenih očiju, uživao u svakoj riječi, ne obazirući se na slušatelje. Ljudi ne samo da nisu slušali, nego su mjesto s kojega je dopirao njegov glas zaobilazili u sve većem luku. Prolazile su godine, jedne zimske večeri, dok je pripovijedao neku zanimljivu priču, osjetio je kako ga netko iz polutame vuče za rukav. Otvorio je oči i ugledao dječaka koji mu se podrugljivo kreveljio. Zar ne vidiš da te nitko ne sluša? Nikada te nisu slušali, a nikada i neće. Koga vraga onda gubiš vrijeme? Volim svoje bližnje, reče Jako. Kad se ti još nisi bio ni rodio, došao sam ovamo pripovijedati da bi ljudi postali sretni. Dječak mu se podsmijehnu. Jadni ludonjo, pa jesu li postali sretni? Nisu, odgovori Jakov odmahujući glavom. Zašto si i dalje tako tvrdoglav? Upitao je malac, sažalno mutreći Jakova. Jakov na tren zastade. Ja ću i dalje propovijedati. Pričat ću sve do smrti. Pričao sam da promijenim svijet. Zašutio je, a onda mu se lice ozarilo, pa je nadodao. Danas pripovijedam zato da svijet ne promijeni mene.